Paljeni su si Marija i dobro vam večer, poštovani gledatelji Laudato televizije. Emisija Izdvojeno večeras govori o prizivu savjesti. Je li to posljednji krik obrane života? Pripada li pobačaj osnovnim zdravstvenim uslugama za žene i uopće osnovnoj zdravstvenoj skrbi? Događaju li se dvostruka mjerila? Jedna vrijede za liječnike u bolnicama, a druga u njihovoj privatnoj praksi. Jesmo li svjedoci progona liječnika koji se prizivaju na savjest? Večeras ćemo o institutu priziva savjesti govoriti sa stajališta moralne teologije, ali i iz iskustva medicine. Iako je tema aktualna tijekom cijele godine, priziv savjesti posljednjih je dana za zdravstvene djelatnike postao određena stigma. Što je priziv savjesti i u kojim se situacijama primjenjuje, te kako o prizivu savjesti govoriti zaobilazeći politikanstvo i dnevno političke potrebe, pokazali su sudionici znanstvenog simpozija Priziv savjesti zdravstvenih djelatnika, pravo i obveza, održanog u Splitu uz ovogodišnji Međunarodni dan priziva savjesti 15. svibnja. U suradnji Hrvatskog katoličkog liječničkog društva i KBF-a u Splitu o ovoj su temi govorili liječnici, bioetičari, pravnici i teolozi, ukupno 13 stručnjaka izlagača iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine te Švedske. Među njima je bila i doktorica Mirjana Radan. Simpozij održan u pravom trenutku bio je vrlo potreban i vrlo koristan. Dijalog pozvanih znanstvenika odvijao se posve kulturno, korektno, u ozračju međusobnog uvažavanja sudionika i područja kojim se bave. Priziv savjesti utemeljuju znanost, struka, medicina, tehnika, pravo, filozofija, iskustvo i duboko vjersko uvjerenje, iznad svega praćeno spoznajama činjenica zdravog razuma. Priziv savjesti je neusporno utemeljen, samo je pitanje njegovog provođenja u praksi. Doktorica Radan ističe kako namjerni pobačaj nije i ne može biti metoda liječenja, te se ne može smatrati osnovnom zdravstvenom skrbi. Da bismo potpuno odgovorili na takvo pitanje, važno je posvijestiti se koja je zadaća medicine. Medicina priznaje život, ljudski život, od začeća do naravne mu smrti. Medicina prevenira bolest, sprječava bolest, štiti život i zdravlje ljudi, dijagnosticira pravovremeno bilo kakvo odstupanje od zdravlja, znači bolest, najboljim mogućim sredstvima i pristupa liječenju najboljim sredstvima koja su dostupna. Evo, to je uloga medicine. Znači, svega toga proizlazi pobačaj nije način liječenja. Hipokratova prisega je iznimno važna za život liječništva i liječnika i svih onih koji se bave zdravstvenom strukom. Hipokrat također priznaje život od začeća i kaže da neće dati sredstvo za pometnuće ploda žene taman da ga za to i traži. Hipokrat liječi, podržava zdravlje, također nastoji u skladu s vremenom liječiti najbolje što se može. Međutim, katkada mogu nastati određeni nesporazumi u smislu da se ne razlikuje ljudska osoba i okolni uvjeti života. Pa se katkada dogodi da majka smatra da je ona vlasnica, gospodarica djetetova života. Jer dijete bez nje, bez hrane, bez kisika, bez svega onoga što dobiva uz pomoć pupkovine i posteljice, ne bi moglo preživjeti u majci. Ali niti majka ne bi mogla preživjeti bez njezinih dotoka hrane i kisika koje ona dobiva iz svoje okoline. Dijete je u majci samo jedan dio svoga započetoga života i to privremeno, na pravi način, u pravo vrijeme, na pravom mjestu i s pravom. Baš kao što je to majka, njegova majka, bila u utrobi svoje majke. I naravno da i Hipokrat i svi mi postavljamo osnovno pitanje, logično pitanje pravne logike. Kojim pravom mi koji smo živi, uživamo ovaj život, sve njegove blagodati i iznenađenja, uopće odlučujemo i razmišljamo o tomu hoće li čovjek započeti živjeti život ili će nastaviti živjeti već započeti život. Evo, to je Hipokrat.
Doktorica Radan je na znanstvenom simpoziju u Splitu iznijela zaključak da se priziv savjesti opire kontraceptivnom mentalitetu i odstupanju od zdrave, naravne i pravovremene reprodukcije. Statistika je neumoljiva. Mi se nalazimo u tamnom demografskom polju. Hrvatska, naša prelijepa domovina, nastavimo li ovako, polako izumire. Pitate tko je nametnuo taj mentalitet? Više je elemenata. Najprije stil i način života uopće, a zatim i spolnog života. Odgoda rađanja, odgoda zanošenja prema kasnim godinama. Poznat je podatak da je najveća plodnost kod ljudi zastupljena između 22. i 27. godine života. Sa svakom sljedećom godinom plodnost opada po godine za 10%. Znači, s 30 godina, koje nisu baš neke velike godine za mladog čovjeka, 1/3 plodnosti je manja u odnosu na ukupnu plodnost. Znači, za 1/3 ukupna plodnost je već tada umanjena. Kontraceptivni mentalitet je prisutan u lošem zdravstvenom odgoju gdje se mladog čovjeka ne potiče da posloži životne prioritete, obitelj, posao, karijera, vrijeme ulaženja u bračnu zajednicu i vrijeme rađanja. Također, evo, i mi zdravstveni djelatnici itekako imamo što učiniti na tom području, pa umjesto da u našim ginekološkim ordinacijama pitamo gospođe zar ćete zadržati trudnoću, pa to vam je već 3., 4. dijete, radije im čestitajmo onako kako to činimo u našim rađaonicama. Kad se dijete rodi, čestitamo majci što je rodila dijete i roditeljima na roditeljstvu. Doktorica ističe kako ne strahuje da će medicinsko osoblje imati profesionalne posljedice zbog priziva savjesti i stvaranja popisa liječnika koji imaju priziv savjesti, ali ima jednu drugu vrlo važnu poruku za cjelokupnu hrvatsku javnost. Strepim zbog izgledne sramote. U vremenu sve većeg razvoja tehnike ultrazvuka, kada postoje veće mogućnosti uvida u ljudsko tijelo i veće mogućnosti spoznaje cjelovitog ljudskog statusa, osnovno pitanje koje će nam postaviti buduće generacije glasi: kako su mogli šutjeti? Kako su mogli štetiti čovjeku, osporavati mu postojanje, zdravlje, život, kada su cijelo vrijeme jasno znali da ljudski život počinje začećem, da ljudska osoba počinje začećem i da je život neuništiv. Na pitanje doktorice Radan kako su mogli šutjeti, evo, Laudato televizija odgovara ovom emisijom: ne, ne šutimo da život počinje začećem, da traje do prirodne smrti i da smo zaista dužni štititi ga svatko na svoj način, a liječnici posebno. Vjerujem da ste zamijetili u ovom uvodnom prilogu, poštovani gledatelji, koja je zadaća medicine liječiti, spriječiti bolest. Trudnoća nikako nije bolest, a pobačaj nije lijek kojim se trudnoća liječi. Pozdravljamo sve trudnice, sve mame s malim bebama, sve tate koje čuvaju male bebe, a sada ćemo o životu govoriti i sa moralne strane, na poseban način podupirući sve one koji se prizivaju na savjest. Ne kad je to zgodno, nego i kad je nezgodno. S moralne strane o ovoj temi govorit će moja gošća u studiju. Ona je profesorica na katedri moralne teologije KBF-a u Zagrebu, docentica, doktorica, sestra Ana Begić. Hvaljen Isusi Marija. Hvaljen Isusi Marija. Evo, možda kratki osvrt na ovo izlaganje doktorice Radan. Izravno je odgovorila na naša pitanja bez straha od bilo čega. Žena koja se zalaže za institut priziva savjesti, i to s razlogom. Tako je, i vrlo znakovito, s obzirom da se doktorica osvrnula na simpoziji na kojem sam i sama sudjelovala. Ono što je mene ostalo upečatljivo doktorice Radan, to je kad je rekla: 30 godina sam ginekolog i nijednom nisam napravila pobačaj, niti ću. Znači, to je žena koja autentično, ja bih rekla, prije svega svjedoči svoju vjeru i predanje u Krista, i sama upravo tim svjedočanstvom može tako i svjedočiti. Mogu se isto tako vrlo kratko osvrnuti na taj simpoziju u kojem smo sudjelovali. Kad smo razmišljali o tom simpoziju,
Nismo mi znali za ovaj slučaj koji se povukao u našem društvu oko gospođe Čavajda, niti smo imali ikakve namjere neke, da se ne bi to krivo shvatilo da je to bilo nešto baš planski namijenjeno. Ja sam u tome svemu vidjela Božju providnost. Znači, nešto se događa u društvu gdje želimo dokinuti djetetu pravo na život, zagarantirano pravo s njegovim rođenjem, odnosno od Boga, on je u Božjem planu. I onda se događa taj simpozij kada smo mi počeli raspravljati o institutu priziva savjesti. I bila su vrlo zanimljive teme, raznolike teme od pravnog utemeljenja instituta priziva savjesti do moralnog utemeljenja instituta priziva savjesti i do te medicinske strane. S tim da isto tako doktorica ovdje spominjala je kontracepciju u svome prilogu i vrlo zanimljivo mogu izdvojiti predavanje je bilo od našeg fra Šimuna Bilokapića, kolege iz Splita, isto s katedre moralne teologije, koji upravo govori o otvorenoj kontracepciji kada je spominjao pilulu dan poslije, dana nakon spolnog odnosa i kaže da će i u tom kontekstu se i trebali bi se liječnici prizivati na savjest jer kaže nije riječ o kontracepciji nego o abortivnom sredstvu. I isto tako moramo biti vrlo oprezni pri tom što je kontraceptivno, što je abortivno. Mi znamo da abortivna sredstva ubijaju, jednako kao što i pobačaj, razaraju plod, ubijaju ga i da bi se trebalo liječnicima definitivno i tu omogućavati pravo priziva na savjest. No ono što je još više došlo do izražaja, to je pitanje farmakologije, odnosno naših ljekarnika, koji upravo u tom kontekstu imaju, ja bih rekla, jako velike tjeskobe u sebi kako nešto dati, a po svojoj savjesti čovjek to ne bi htio ili ne bi želio. Tako da je simpozij, po mom mišljenju, bio vrlo bogat, vrlo onako širokog spektra i mislim da je svako mogao, bez obzira kojeg bio opredjeljenja, da li on bio kršćanin ili ne, kogod je sudjelovao ili čuo da je imao što i čuti o samom institutu priziva savjesti. No da nam institut priziva savjesti ne bude apstraktan, idemo ga nekako pokušati definirati. Vi ste u Splitu, profesorice, govorili da je institut priziva savjesti, odnosno priziv savjesti, vjernost samom sebi. Što pretpostavlja neka naša uvjerenja, dosljednost i tako dalje. Kako se uopće formira taj korijen iz kojega će onda nastati institut priziva savjesti u određenoj situaciji? Ja bih radije umjesto formacije upotrijebila ovdje pojam odgoja savjesti. I vrlo je važno da čovjek odgaja svoju savjest. Odgoj savjesti, kao što naš umirovljeni biskup Ozaić kaže, nije završeni proces, niti će ikad biti. Mi svoju savjest odgajamo od početka, od kad počnemo živjeti, pa ja bih rekla do smrti. Kako je odgajamo? Na način da odgoj savjesti ponajprije bi trebao započimati u obitelji, ondje gdje počinjemo živjeti. To su vrednote koje nam usađuju naši roditelji, naši najbliži s kojima dijelimo svoj život. Nakon toga mi dolazimo u susret sa različitim institucijama, bilo da se radi o znanstveno obrazovanim, crkvenim institucijama ili bilo koje druge vrste institucije i itekako utječu na odgoj priziva savjesti, odnosno na odgoj savjesti kod ljudi, a onda s druge strane društvo i okolina koja nas okružuje. Mislim da čovjek koji je stekao u obitelji pravi osjećaj za vrednotu, za krepost, da će puno teže u svome životu kolebati u odnosu na priziv savjesti u pojedinim činima. I da će teško društvo onda utjecati na jednu takvu osobu. Ipak je to jedan temelj koji on stječe. No, isto tako važno je pojasniti kako definirate uopće zrelu savjest. To je zanimljivo. Mi znamo i govorili smo i ovdje, ako se ne varamo, emisijama o savjesti, da postoji nekoliko vrsta tih savjesti. I onda se čovjek uvijek pita, recimo nekad se čovjek može naći, to je vrlo zanimljiva vrsta savjesti, nesavladivo pogrešna savjest. I čovjek kada se nalazi u takvoj savjesti, a ja vjerujem da takvih savjesti se, baš ta vrsta savjesti se negdje može pojaviti najčešće u medicini, u medicinskim postupcima kod liječnika, on nije odgovoran toliko za nju, ali onaj drugi do njega ne mora ga slušati u toj nesavladivo pogrešnoj savjesti. To je vrlo važno objasniti ljudima. Isto tako, kako postići tu zrelu savjest? Jednostavno kaže, evo to mogu citirati doslovno biskupa Pozajića, jer mi se čini nekako najboljom formulacijom ta zrela savjest. On kaže da je vrhunac zrelosti kada savjest kao unutarnji kompas ljubavi daje smjer djelovanja, tako da vanjski zakon više i nije potreban.
I to je vrlo zanimljiva konstatacija. Nama vanjski zakon znači onaj jedan kompas, onaj jedan smjerokaz u životu čovjeka. To je ono kako je mi odgajamo. Isto tako, na temelju takvih uvjerenja koja nisu uvjetovana nikakvom prisilom, pojedinac može tek pravovaljano djelovati. Jer što god je pod prisilom, teško da će čovjek djelovati onda u okviru svoje savjesti. Dakle, priziv savjesti nije nešto što se aktivira preko noći, nego se preduvjeti barem pretpostavljaju da se formiraju, odnosno postavljaju na noge kroz odgoj. Ali sad ako pogledamo medijsku sliku u proteklih dana, ispada da se etiketiranjem liječnika i zdravstvenog osoblja koje se priziva na savjest, želi upravo ta vrednota, taj institut relativizirati. Je li moguće da nekoga priziv savjesti u medicini ugrožava i na kraju ispostavlja se nekako da bi to mogao biti i sukob između vjernika i nevjernika? Pa ja bih tu krenula ovako postepeno. Najprije bih rekla da je pravna stečevina Evropske unije institut priziva savjesti i treba svakako naglasiti koji dokumenti govore, a to je o njemu govori povelja Evropske unije o temeljnim ljudskim pravima, zatim opća deklaracija o ljudskim pravima i isto tako Evropska konvencija o ljudskim pravima. To je što se tiče, ajmo reći, zakonodavstva na međunarodnoj razini, znači na razini Evrope. A onda kada uzmemo naše hrvatsko društvo, mi imamo zagarantiran priziv na savjest Ustavu Republike Hrvatske. Potom imamo zakon o liječništvu i imamo u medicinskoj etici deontologije. Već time vidimo da je institut priziva savjesti postavljen u zakonodavni sustav i da on postoji. Naravno, u našem Ustavu Republike Hrvatske uz priziv savjesti imamo pravo na vjeroispovijest i pravo na slobodu. Međutim, što je važno kod savjesti, i to je naglasila ovih dana, ako se ne varam, doktorica Dubravka Hrabar u jednoj od svojih izjava, ona je rekla pravo na priziv savjesti je neograničeno pravo. Znači, nema nam ga niko pravo ograničavati. I u jednom u životu će se dogoditi situacija da će čovjek u sebi osjetiti taj svoj unutarnji glas kada će djelovati ili na dobro ili će pogriješiti pa će biti svjestan toga. S obzirom na Katoličku crkvu i na definiciju, to je vrlo zanimljivo o savjesti, mi znamo da Katolička crkva definira savjest u svom dokumentu Drugog Vatikanskog koncila, Gaudium et Spes broj 16, kada kaže savjest je Božji glas u čovjeku. Ali kaže, isto tako mi moramo prepoznati da je savjest dar. I nama darovi nisu dani zato da bismo ih mi zakopali kao pod blago pod zemlju i da ne bismo na njima radili. I sad kaže Drugi Vatikanski koncil, to je jako zanimljivo, naš pokojni pater Fuček je jako dobro opisao definiciju kako je došlo do definicije savjesti. Mislim da ta slika može mnogim ljudima pomoći da shvate koliko je zapravo to ozbiljno pitanje. On kaže, koncil je bio doslovno pred zatvaranje. Koncilski oci su ono bili 5 do 12. Ali kaže, u mozaiku koncila nedostajala je jedna mala kockica. Ta kockica je bila definicija savjesti. Kaže, oni su se silno baš ima zamarali s tim kako će oni definirati, koja je najbolja riječ koja bi opisala savjest. I onda su došli do pojma da je savjest svetište u nutrini čovjekovoj, u srcu čovjekovo. To je zakon koji mu Bog daje. Jedan zakon koji mi ne možemo samo tako lako mijenjati i na kojega smo dužni odgovoriti. I onda kada razmislimo samo o pojmu svetište, mi smo svjesni da taj pojam svetišta se upotrebljava kao mjesto gdje prebiva živi Bog. I to je savjest po nauku Katoličke crkve. Vi ste ovdje spomenuli i medicinu i pravo priziva na savjesti kod liječnika. Doista jest ove dane kada pratimo i tu medijsku pozornost i kako se to sve odvija. Pa čak i kada sam slušala i pojedine liječnike i njihove izjave, onda sam kod nekih primijetila zaista autentičnost svjedočenja, baš priziva na savjest. Jedan od naših liječnika je u jednom od intervjua rekao, Katolička crkva ima veliki utjecaj na društvo. Međutim, mi nismo uvjetovani ovdje naukom Katoličke crkve, niti je to presing koji vrši crkva na nas. Ja kao svaki građanin Republike Hrvatske zagarantirano Ustavom imam se pravo prizvati na svoju savjest. Mene moja savjest nalaže da činim dobro i izbjegavam zlo. I čovjek zato treba gledati savjest, a savjest je jedno antropološko pitanje. Savjest nije znači nešto što je privrženo samo nama vjernicima i onda naravno vi ste pitali da li je to sukob između vjernika i nevjernika. Ona definitivno to ne bi trebala biti.
niti bi smjela biti. Upravo zato što je to jedno antropološko pitanje, ona se tiče svakog čovjeka, bez obzira na vjersko opredjeljenje. Jer ako mi krenemo od onih najmanjih koraka, kada učimo svoje dijete ili bilo koje dijete da nešto što napravi lijepo, pohvalit ćemo ga. Ono što je loše, reći ćemo nemoj to raditi, nije dobro. Znači, već time odgajamo u čovjeku osjećaj, ja bih rekla, i za dobro i za loše. I normalno da naši liječnici, meni je iskreno, prvo ja sam se pitala u jednom trenutku zašto mi uopće raspravljamo o institutu priziva savjesti kad je on već zagarantiran i kada ga već imamo. Sada se sve propituje, pa i ovo što ste rekli, profesorice Begić, da i nevjernik može reći da po sebi osjeća da želi činiti dobro, odnosno ne činiti zlo. Relativizira se što je zlo. Pobačaj se više ne naziva takvim imenom, nego ženinim pravom na izbor. Samo da se zapravo težina toga čina umanji i da sve postane relativno. Tako je, slažem se s vama. I o tom smo baš i raspravljali malo na simpoziju. Upravo o toj... O pojmovima koji se upotrebljavaju. Ponekad se ide, ja bih rekla, kao da se upotrijebi neki lakši pojam za čut našem uhu, kao da bi time ukazali da je manje zlo. I onda mi govorimo o prekidu trudnoće, a mi znamo da je puno teže čuti pobačaj nego li prekid trudnoće. I to je nekako lakše ono ljudskome uhu. I time se ide da se pojmovi relativiziraju, da bi ljudi nekako olakotno to prihvatili. I kada čitate jednostavno, ne znam, nekakve komentare u medijima ili to, neka se čovjek zapita zašto se uopće diže problematika oko svega toga. Jer, kao što ste i sad rekli, svatko u sebi zna kada dobro djeluje i kada loše djeluje. Nevjernik neće reći možda to je moja savjest, ali će reći ja po svome uvjerenju ili svome mišljenju smatram da činim dobro ili smatram da činim loše. Naš pokojni profesor Valković je jako dobro isto tako opisao te pojmove o savjesti, pa je rekao neko će reći ja prema svome mišljenju, ja po svome uvjerenju, ja prema svome srcu, ja prema svome unutarnjem nahođenju, a vjerni kršćan će reći ja po svojoj savjesti. Kaže, ali to je sve jedno te isto. To je taj interni glas u čovjeku. Nevjernik ga neće karakterizirati Božjim glasom, nego nekim glasom koji on u sebi ima, ajmo reći nekim moralnim djelovanjem čovjek već vidi i može raslučiti kada čini dobro, kada čini loše. Ono što se meni čini da sada u hrvatskom društvu, kad mi promatramo svu situaciju, što je pobunilo, što je diglo tu hajku, kad smo spomenuli savjest, kao da se tiče to samo jednog religijskog pojma. I automatski ljudi stvaraju odmak. I automatski to je crkva. Ne, to nije samo crkvi prisvojeno, niti je to prisvojeno samo vjernicama, nego to je antropologija čovjeka. To je nešto što čovjek posjeduje unutar svoga dostojanstva ljudske osobe. Pa zapravo, evo kad spominjete to je crkva, nitko u javnosti nije postavio pitanje pa što i ako je crkva, je li to nešto loše? Dakle, nemamo da se stvari razjasne do kraja, nego se postavi neka etiketa, pa to je crkva, kao što se etiketira i neke liječnike. Ali opet nemamo do kraja bitku dovedenu. Evo recimo konkretno spominjete priziv savjesti traži autentičnost i dosljednost i vjernost sebi, odnosno onome što čovjek ima u sebi. Međutim, evo, mediji su plasirali ponovno jednu tezu da neki liječnici koji se u bolnicama prizivaju na savjest pobačaje rade u privatnoj praksi za određenu cijenu. Dakle, ruši se dosljednost i autentičnost. Dokaza nema, ali se teza iz dana u dan ponavlja, pa će netko i to prihvatiti. Nažalost, ponekad smo mi, ja bih rekla, malovjerni ili lakovjerni. I jako brzo nasjednemo na nešto što se samo tako lako plasira. Po meni, svaka vijest koja se plasira u javnost trebala bi za sebe imati jaki argument. Ovo što ste vi sada spomenuli, ja se mogu samo osvrnuti na riječ našeg doktora Goluže, ako se ne varam. On je o tom govorio, sjetila sam se sada i on je baš rekao svojim kolegama, on je rekao ja ne činim pobačaj, prizivam se na savjest. Isto tako autentično mogu posvjedočiti da moji kolege liječnici koji ne čine to u bolnici, ne čine ni privatno. Meni je njegovo svjedočanstvo, odnosno njegova tvrdnja, bila autentičnija kad je on to javno izgovorio, nego li mnoge druge tvrdnje koje su pisanim putem prenesene u mas medijima. Isto tako, nažalost, i ovih dana čujemo isto da imamo liječnike koji su svojevremeno su činili pobačaje
I onda kada je ušao institut priziva savjesti, znači u medicinsku etiku, čovjek se priziva na to i prestaje činiti taj čin. Čin pobačaja je jako težak i to je ubojstvo. I mi od toga ne trebamo zazirati, nego trebamo javno govoriti. Ubojstvo nerođenog djeteta. Ono što je još tu teža okolnost, tu nije riječ o jednoj osobi. Tu su dvije osobe. To je majka i to je čedo. To čedo u majci je sasvim nova osoba. Zasebna, jedinstvena. Ne mora imati niti istu krvnu grupu kao majka. Nema isti spol. Znači, skroz novo biće. Ko nam daje za pravo? Ko nama daje za pravo da mi možemo odlučiti ja sad ne želim to dijete, ja ću ga ubiti. To je jako teško. Pojam ubojstva, kad čujemo pojam ubojstva ovako u nekakvim drugim situacijama, neko je propucan, neko je ubijen, svi se zgražavamo i kažemo ajme strašno. A kad kažemo pojam ubojstva za pobačaj, onda se u društvu javljaju drugi glasovi koji to podržavaju. Najgore u svemu je što ja kroz sve ovu cijelu hajku, ovo sve što se diglo, znači u društvu nijednom nisam čula da je pobačaj grijeh, da je pobačaj pogotovo za nas vjernike, kršćane, da je to nešto i to teški grijeh koji dokida izvor milosti između mene i moga Boga. U redu, pobačaj može raditi žena koja je nevjernica, ali nažalost mi imamo registre pobačaja. Okolnosti su različite, ne možemo nikoga prozivati niti ikoga ovdje optuživati. Žene se nađu u različitim okolnostima i pod različitim pritiscima i nekad nisu niti odgovorne one za taj čin, nego neko drugi pored njih. Ali ono što je važno za ljude koji su vjernici, koji vjeruju u Boga i koji su kršćani, onda treba reći isto tako, ako sudjeluju u pobačaju i ako čine pobačaj po zakoniku kanonskog prava, kako se propisuje u njemu, oni su automatizmom izopćeni iz katoličke crkve. Mi kao da zaobilazimo jedan direktan govor koji nam crkva stavlja pred nas. To nije moje. To je nešto što nam crkva stoljećima daje. Jer crkva je oduvijek branila život. I mi se nemamo čega tu sramiti ili ne znam, stajati onako potajno i ne reći to. Zašto ne reći? No, izuzeće je samo kada je ugrožen život majke. Tako je, izuzeće. To je izuzeće, to ne tako može tako postati redovita praksa. To nije redovita praksa, ali to je jasno u crkvi rečeno. Kada je ugrožen život majke, a dijete nema šanse za preživjeti, onda postoji mogućnost pobačaja. Spomenuli ste evo baš ta dvostruka mjerila. Javnost, odnosno određene struje, bore se za ubojstvo začetog djeteta, jer to je ženin izbor, a zgražamo se kad se dogodi ubojstvo živog djeteta. Majka Terezija je davno rekla, ako prihvatimo pobačaj kao nešto ženino pravo na izbor i tako dalje, što nas priječava da počnemo ubijati jedni druge, to je ista stvar. Isto, da. I dobro je majka Terezija to rekla, sveta majka Terezija. Vjerujem da je zato i sveta, jer obično sveci se znaju zašto postaju. Ali ja bih uz majku Tereziju svakako ovdje spomenula svetog Ivana Pavla II. Bez njega je po mene nezaobilazan on za govoriti o temi života, jer ako je itko u povijesti propagirao kulturu života naspram kulture smrti, onda je to bio sveti Ivan Pavao II. I slijedeći njega i jednostavno iščitavajući njegove dokumente, pa i njegov dokument, odnosno on je sudjelovao u tom dokumentu, ali je kongregacija ga dala dar života. Nema ljepšeg dokumenta od tog. I kad bi ljudi samo malo više čitali, bez obzira na vjerska opredjeljenja, ja uvijek kažem, nije nužno ako sad crkva izdaje jedan dokument. A ne moraš ti biti vjernik da bi ga pročitao. Možda ćeš nešto lijepo naučiti za sebe. Ne moraš uopće vjerovati u Boga. Možda će te nešto otvoriti. Mi znamo da crkva daje dokumente širokog spektra. Taj dokument dar života. On govori o biomedicinskim pitanjima, govori o medicinski potpomognutoj oplodnji, tiče se pobačaja. Recimo dokument Pavla VI. Humane Vitae. I itekako govori o kontracepciji, još kad i kad. I dan danas je aktualan. Nikoga se ne napada, samo se tumači i objašnjava. Znači, ne bih rekla da su oni svojstveni samo nama, vjernicima, ljudi koji su iz katoličke crkve. Ja bih savjetovala da svi čitaju dokumente crkve. Jer time će stvoriti jednu širu sliku općenito. I onda kada dođe i do tih nekakvih pod naših navodnike, ja bih rekla tih plodnih sukobljavanja, to je jedan moralni teolog jako dobro definirao. Ja isto to tako vidim. Mislim da mi možemo stvoriti pravo mišljenje zaista kada sjednemo za stol svi zajedno. I oni koji su za život i oni koji su protiv života.
I kada počnemo argumentirano govoriti što ko drži i kako, na koji način, ja sam sigurna da ćemo doći do onih pravih mišljenja, samo dijalogom. I to su ta takozvana plodna sukobljavanja, kako naziva naš moralni teolog Marcijano Vidal. Jer samo iz takvih sukobljavanja nešto mora proizići dobro. Mi ne trebamo se susprezati, razgovarati sa ljudima drugih stavova, drugih mišljenja. Prije svega trebamo znati čuti jedne druge, ali onda ne napadati jedne druge. Problem je tog suprotnog napada u društvu. I u tom dijalogu, evo, u raspravi koju spominjete, profesorice Begić, trebalo bi još samo vidjeti video. Evo, ginekolozi svjedoče, pogotovo 4D rezolucija ultrazvuka, što sve beba radi u majčinoj utrobi, kako se smije, kako siše palac, kako zjeva, kako se proteže, mršti. Dakle, to je živo biće. A kad će ono biti živo biće, ako li ne već kad kuca njegovo srce pod majčinim srcem? Jedna mala digresija, nismo zaboravili očeve. Profesorice Begić, vi ste rekli da se pobačaj tiče ne samo djeteta, nego i majke. No evo, tiho, ali hrabro, i očevi koji su zahvaćeni ranom pobačaja otkrivaju koliko je zapravo to njima velika rana, jer mnogi su osjetili pomalo i da su izdali ženu i izdali začeto dijete zato što su oprali ruke i rekli: ženo, ti se toga riješi, to nije moj problem. Dakle, tiče se to puno više ljudi, ne samo majke koja zapravo mora donijeti odluku, nego mi govorimo ovdje sada o moralnoj kategoriji i priziva savjesti. Profesorice Begić, je li toj moralnoj kategoriji mjesto u zakonodavnim dokumentima? Mnogi će reći bilo kakvo moralno vrednovanje nečega, savjesti i slično, što to ima sa pravnim izričajem, pravnom terminologijom, i može li priziv savjesti biti sredstvo diskriminacije pri zapošljavanju u bolnicama? Pa ja mislim da je već u zakonodavnom sustavu priziv savjesti utemeljen, kao što smo i rekli, već ga ima Zakon o liječništvu. Znači, on već postoji. Daje nam ga Ustav Republike Hrvatske. On već tu postoji, i ono što je jako važno, važno je da je savjest važna za prosudbu čina, ljudskog čina. I time smatram da definitivno treba biti institut priziva savjesti u zakonodavnom sustavu, jer savjest ne djeluje samo unutar čina. Ona djeluje i prije čina i nakon čina. Još je najteže djelovanje nakon čina, kad čovjek postane svjestan tog čina. To su možda najteže situacije. Ako uzmemo, recimo, ja uvijek kažete zakonodavni sustav, uzmemo definiciju Svetog Tome Akvinskog o zakonu. Kaže: razumska odredba donešena za opće dobro zajednice. A nikoga bolje nije definirao Svetog Tome. I onda kad to samo razlučujete i uzmite jedan zakon, da li je on razumska odredba donešena za opće dobro zajednice, čovjek koji ima pravo instituta priziva savjesti može jasno i glasno reći: gledajte, za mene to nije za opće dobro zajednice, niti je razumski. Ja se prizivam na savjest i ne želim tome se podložiti. Jednostavno, ne želim biti podložan takvim zakonima. Tako da definitivno treba, po meni, biti u zakonodavnom sustavu. A ovo što ste rekli o diskriminaciji, pa svakako, gledajte, da možemo govoriti ako se oduzima pravo priziva na savjest pojedinim liječnicima, oni to imaju, da možemo govoriti o jednoj diskriminaciji. Mi smo demokratsko društvo. I ako se prozivamo kao demokratska Republika Hrvatska i demokratsko društvo, onda bismo trebali omogućiti svakome pravo na priziv savjesti, isto kao i onome drugome koji to ne želi poštivati. To je čista stvar demokracije. I da, to sam htjela reći. Uglavnom, u medicini ste me pitali. Ne znam šta je bilo dalje. Zakonodavno i diskriminacija. Dakle, ne bismo smjeli, trebali uvjetovati zapošljavanje s prizivom savjesti. Da, to definitivno ne. I sad za kraj još ima jedan pojam koji se s ovom temom dakako otvara. Naime, mnogi vjernici, slušajući priču gospođe Čavajda i priču o malom Grgi, rekli su: s obzirom na tako tešku dijagnozu, pa bolje da ga nema nego da se muči. Pitanje koliko će živjeti kad se rodi, pa i da preživi, kakav će to biti život. Bolje, ovo mu je nekakva usluga da ne pati. Je li to sada slika jednog lažnog humanizma? Jesmo li na pragu eugenike koja kao pojam i sadržaj već postaje bliska i našem hrvatskom društvu? Znate šta bih ja rekla? Kad se empatija pobudila? Pogledajte u kojim situacijama se pobuđuje empatija. Mi imamo toliko slučajeva kada bi trebali suosjećati i biti empatični. Meni je žao malo Grge. Znači, to javno reći, žao mi je Grge, i ove dane razmišljam i u molitvama sam se molila za malo Grgu. I to mogu posvjedočiti. Vi kažete eugenika. Ja još uvijek nekako
imam nadu i s vjerom u Boga da u hrvatsko društvo i zakonodavstvo eugenika neće ući. Ali isto tako moramo biti oprezni, jer kao što sve ovo olako prolazi, prošla nam je rodna ideologija, pa sad se tičemo pobačaja, za koji mjesec će biti eutanazija, bojim se. Sve će to lagano nekako nekim smjerom ući. Mi trebamo biti na jednome, ne bih rekla oprezno, nego zaista promišljati kako tome stati u kraj. Mi znamo da postoje neke evropske zemlje gdje se već ne rađaju djeca s Down sindromom. Znači, eugenika je uvedena. Isto tako, kada govorimo o djetecu s malformacijama ili evo sa teškim oboljenjima, kaže, bolje ga se riješite. Pa ne možemo se mi riješiti ljudskog bića. Ja sam uvijek za život i uvijek ću biti za život. Neka se dijete rodi, neka mu se da šansa. A Gospodin je taj koji će odlučiti da li će ono živjeti s tim. Postoje, što je rekla i doktorica Radman, postoje liječništvo i može se liječiti. Neke stvari su izlječive, neke nisu. Postoji palijativna skrb za takve bebe. Pa smo i čuli svjedočanstva ovih dana u Hodu za život. Djevojčica je živjela 2 mjeseca. Njeni su se s njome uspjeli oprostiti, upoznati je i biti uz nju. Ali im Gospodin dao ta 2 mjeseca. I dao im je mir zato tako što su prihvatili rođenje takvog djeteta. Tako je, dao je jedan veliki mir. Tako je, upravo tako. Samo jedna kratka digresija vezana uz pojam eugenike, možda nekome još strano. Doslovno to znači čišćenje od onih koji ne zadovoljavaju sve kriterije, odnosno nisu savršenog zdravlja. Ako bebe već u majčinoj utrobi pokazuju bilo kakvu teškoću, nedostatak, ako postoji rizik za njihovo rođenje i preživljavanje, jednostavno odstraniti ih. Nažalost, nema blažega pojma. To je ono što ste rekli, profesorice Begić, nećemo se lagati kad govorimo o terminima. Da, da. Zaista trebamo tu biti otvoreni i realni i govoriti argumentirano. Postoji jako puno literature na tu temu i sami naši liječnici kad su proučavali ovaj slučaj gospođe Čavajde su rekli, konzultirali smo određenu literaturu, proučavali smo slučajeve da bismo mogli nešto prosuditi. Samo šteta što je u medijima, osim u katoličkima, bila tako malo svjedočanstava da bebe kao što je Grga imaju šanse preživjeti i biti blagoslovljena. Nažalost. Za kraj samo kratka poruka svim liječnicima, medicinskom osoblju, medicinskim sestrama, svima koji su u sustavu i koji su ovih dana izloženi etiketiranju pa i svojevrsnom progonu zbog priziva savjesti, odustati ili nastaviti dalje? Samo neka nastave hrabro. Neka ova emisija bude ohrabrenje njima, informacija našim gledateljima. Mama, profesorice Begić, hvala. Hvala vama. I doktorici Radan, zahvaljujemo za sudjelovanje u emisiji. A vama, poštovani gledatelji, vjerujem da je ova emisija bila od koristi kada će se možda baš i od vas tražiti jedno javno svjedočanstvo zašto ste za život i što je to priziv savjesti i zašto od njega ne odustati čak i kad to nije zgodno. Na kraju emisije Izdvojeno ostaje još pregled događaja koji su obilježili ovaj dan. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja. Zavjetna svetkovina Gospe od Zečeva svečano je proslavljena u Ninu, jednom od najstarijih marijanskih svetišta u Hrvatskoj i središnjem marijanskom svetištu Zadarske nadbiskupije. Tradicionalno svake godine na tu se svetkovinu okuplja više tisuća hodočasnika iz svih krajeva Zadarske crkve. Korijeni su naši, Prandido! Korijeni su naši, Prandido! Večernje koncelebrirano misno slavlje u župnoj crkvi Svetog Anselma u Ninu, potom i procesiju s gospinim kipom kroz grad Nin predvodio je zadarski nadbiskup Želimir Puljić. U propovjedi je istaknuo: Majka je veliki prirodni misterij i izvor života koja hrani i štiti mlado biće nemoćno i potrebno zaštite. Reći za nekoga da je dobar kao majka zapravo je najljepši kompliment nečijoj plemenitosti i čovjekoljublju. Takvo materinstvo uvijek pobuđuje poštovanje i predstavlja se kao ljudski i moralni ideal. To valja češće isticati jer proživljavamo veliku krizu dostojanstva žene i majke. Ima naime žena koje ne vole svoje materinstvo, pa u ime ženskih prava traže podršku u zakonima koji odobravaju uništenje života prije poroda. A to je najjednostavnije rečeno perverzija
onoga najsvetijega što je Bog stvorio pod majčinim srcem. Uz važnost prava na život nerođenih, nadbiskup je istaknuo i važnost prava na priziv savjesti. U silnoj ofanzivi koju smo osjetili prošlih dana, ofenzivi na priziv savjesti u slučaju žene koja je otkrila boljelo čeda u svojoj utrobi i zatražila da ga se pobaci, oglasili su se pravni stručnjaci i liječnici, pa stali u obranu važnog instituta priziva savjesti i rekli: nitko nas nema pravo prozivati i osuđivati zbog ovoga instituta. U prilog toga očitovale su se i dvije uvažene znanstvenice, javno članica Znanstvenog vijeća Akademije pravnih znanosti Hrvatske i predsjednica Povjerenstva za medicinsku etiku i deontologiju, koje su naglasile da je institut priziva savjesti liječnika uz vjeroispovijest i slobodu mišljenja jedno od ljudskih prava koje je neograničeno, te da više međunarodnih dokumenata govore o pravu na slobodu priziva savjesti. Podršku nerođenima već sedmu godinu pruža manifestacija Hod za život. Najnezaštićeniji koji ne mogu reći ja želim živjeti, pustite me da se rodim. I ovaj hod za život je zapravo njihova obrana, obrana u njihovu pravo na život. Pravo na život, naime, temeljno je ljudsko pravo i preduvjet svakog drugog ljudskog i građanskog prava. Hrvatska to čini miroljubivim hodom ove godine u 10 gradova, među kojima i u našem Zadru, pod znakovitim geslom život je zakon. I ne može život podložan biti nekom drugom zakonu. Život je zakon. On je iza svih zakona. I on je temelj svih zakona. Gospe naša divna mati, neka zasja tvoja zraka, mole te pobožnih Hrvati. Svjesni Marijine nezamjenjive povijesne uloge, nadbiskup je citirao i kipara Ivana Meštrovića koji je napisao zahvale i pohvale Gospi. Njoj nepresušnu vrelući tijek sve suše i potresi ne prekinuše. Njoj stablu jakomu koga sve bure ne iščupaše i svi požari ne izgoriše. Njoj čije žile ne uginuše, čiji sokovi ne presahnuše, njoj iz čije krila sunce ugleda smo i gospodina osjeti smo, neka je za sve vijeke hvala i ljubav naša. U dvorani Vijenac predstavljena je knjiga Fratelli Tutti, poziv na socijalno prijateljstvo i sveopće bratstvo. Riječ je o zborniku sa simpozija o socijalnoj enciklici Pape Franje, a tematika nije samo crkvena, već se odnosi na život u društvu u ovom podijeljenom svijetu. Pontifikat Pape Franje zasigurno će ostati zabilježen u povijesti crkve kao jedan od pontifikata s osobitom osjetljivošću za socijalni nauk crkve i za probleme uopće svijeta. Možda kad bismo pravili neku usporedbu, Papa u miru, Benedikt XVI, je doista jedan veliki teolog, ali u njegovom središtu je bila problematika staroga kontinenta, raskršćene Europe i potreba nove evangelizacije. A pontifikat Pape Franje je otvoren i on se bavi pitanjima čitavoga svijeta, univerzalnim pitanjima, budućnošću ljudskoga roda. Mi smo u ovoj knjizi nastojali ne samo prepričati
ono što Papa Franjo govori i što su možda ljudi već i na neki drugi način doznali, nego smo stavili pod naslov knjige. Ja držim da je zapravo pod naslov knjige govori o onome što je u knjizi, a pod naslov glasi poziv na socijalno prijateljstvo i sveopće bratstvo. Dakle, autori su nastojali s jedne strane analizirati ono što Papa Franjo govori u svojoj enciklici Fratelli Tutti, a s druge strane pokušali to primijeniti koliko je bilo moguće na hrvatsku situaciju ili uopće suočiti se s onim pitanjem koje se vjerojatno postavlja, pa je li to uopće moguće? Enciklika Fratelli Tutti, dakle, gdje Papa govori ili poziva na jedno zajedništvo, sveopće bratstvo, želi nam presvijestiti da smo svi ljudi, doista svi, bili oni vjernici ili nevjernici, svi braće ili kako to Papa slikovito kaže, da se svi nalazimo na istoj, odnosno na zajedničkoj lađi, ili kada govori o ekološkoj tematici, tada Papa ističe da je ekologija, odnosno okoliš u kojem živimo, naš zajednički dom. Ako pak želimo usporediti naučavanje pape Franje s njegovim prethodnicima, tada bi zapravo mogli reći da je svaki papa djelovao nekako u svom kontekstu vremena. Recimo, tematika o kojoj govori papa Franjo, bilo Fratelli Tutti ili pak ekološka tematika u Laudato Si, za vrijeme pontifikata pape Pavla VI. Nije bila toliko aktualna. Dakle, svaki papa u svojem djelovanju nastoji na neki način uočiti problematiku, ono što je tada aktualno, i nastoji kroz socijalni govor crkve o tome govoriti. U trenutku predaha od pandemije dogodio se rat koji je munjevito poništio sve dobre prijedloge za promjenom, solidarnošću i bratstvom. Upravo zbog toga poruka zbornika umjesto sna postaje potreba. Širenje ovog dijela pomoći će da ljudi postanu svjesni da evanđeoska poruka na kojoj se temelji enciklika Fratelli Tutti nije utopija, iluzija svijeta koji ne postoji i koji se ne može ostvariti jer smo grešnici, već stalna i neprestalna težnja ljudi koji su već otkupljeni, istinski oslobođeni od grijeha i pozvani da unaprijed žive nebo koliko je to moguće već ovdje na zemlji. Iako Papa Franjo rijetko govori o socijalnom nauku crkve, većina onoga što čini temeli se na socijalnom nauku. No, hoće li Papa Franjo postati socijalni papa, još treba vidjeti. Njegov je pontifikat otvoren i bavi se univerzalnim pitanjima te budućnošću ljudskog roda, istaknute na predstavljanju knjige. Po mojem osobnom uvjerenju, uistinu nalazimo se u prijelomnim vremenima u odnosu na kršćanstvo, u odnosu na crkvu, posebno mi u Europi. Papa Franjo ne daje recepte. On sasvim sigurno ne daje recepte, ali poziva na sinodalni put, na sinodalni proces. Svjesni smo strahota s kojima se suočavamo i prijetnji svijetu, a ova enciklika poziva na izgradnju mira i socijalnog prijateljstva. Onaj tko uzme ovaj zbornik u ruke, neće ga ispustiti dokle ga ne pročita do kraja, istaknuje profesor Baloban. Okruglim stolom na temu Crkva i mediji obilježen je 56. svjetski dan sredstava društvenih komunikacija na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Tom je prigodom predstavljena i knjiga Crkva i mediji, antologija tekstova od 1936. do 2021. koji progovaraju o svijetu medija i ulozi medija u životu crkve, a zajednički su je izdale Biskupske konferencije Hrvatske te Bosne i Hercegovine. Crkva, načelno govoreći, kao što ste mogli čuti za vrijeme ovoga okruglog stola, ima načelno afirmativan i otvoren stav prema svijetu medija i djelatnicima na tome području, prije svega zato jer zna da je to jedna od ljudskih djelatnosti i s druge strane zna da ta sredstva i ljudi koji rade u njima mogu i često zaista jesu vrlo prikladna sredstva za navještanje, za širenje Isusove poruke i u tom smislu mediji uvijek imaju podršku crkve s jedne strane i s druge strane mediji su
naravno sredstvo i kad nisu u službi navještanja Isusove radosne vijesti, također u službi širenja općega dobra, dobra društvene sloge, i u mjeri u kojoj to čine uvijek imaju podršku i crkve i pojedinih vjernika kao takvi. Sudionici okruglog stola govorili su o važnosti suodnosa crkve i medija, kao i o etičnom statusu medija u suvremenom društvu. Kada je priječ o etičkoj dimenziji, vjerujem da je tu jedan posebna mogućnost koja crkva može pružiti jedan doprinos medijima, a to je da bude na neki način ona koja će nuditi, usmjeravati prema određenim etičkim kriterijima. U prvom redu to bi trebalo biti dostojanstvo ili poštivanje ljudske osobe. Čovjek, ljudska osoba koja je u središtu svega, zapravo čitav medijski sustav, ako možemo tako govoriti, postoji radi osobe, postoji radi njezinog dostojanstva. Drugo temeljno načelo, drugi princip koji bi trebalo svakako imati u vidu jest pitanje općega dobra. Evo tu bi mogao i postaviti jedno pitanje koje je doista za jednu širu raspravu. Koliko su mediji danas u hrvatskom društvu opće dobro? Koliko doživljavamo medije kao taj movens, kao taj pokretač koji bi cjelokupno društvo, pa i crkvu, usmjeravao prema jednoj dinamici dijaloga koja je, kao što vidimo u posljednje vrijeme, u našem društvu itekako potrebna. Meni se čini da u Hrvatskoj mediji nisu benevolentno, odnosno dobro raspoloženi prema crkvi, odnosno jedan dobar dio medija ne razumije da uputiti kritiku crkvi koja je crkva itekako podložna, pa i sam papa, ako treba, se treba najprije dobro crkvu poznavati, odnosno treba se, kao i u svakom drugom sektoru, dobro poznavati materiju koju kritiziraš. A s druge strane, čini mi se da crkva ne ulaže dovoljno u medije. Mediji koji razumiju probleme crkve ili koji znaju uputiti kritici crkvi, često puta kad je nešto nekakav hot news, nazovemo to tako, nemamo sugovornike. Dakle, tog časa vijesti su brze. To se pojavi danas i danas nama odmah netko treba. I jako, jako teško nam je dobiti relevantnog sugovornika. Neposredno prije tog događanja monsignor Miogorski, pomoćni biskup zagrebački, blagoslovio je novo uređeni radijski studio Hrvatskog katoličkog sveučilišta, a okupljenima je uputio i prigodnu poruku osvrnuvši se na riječi pape Franje. Obilješavamo 56. svjetski dan sredstava društvenih komunikacija pod geslom Slušati uhom srca, kako to u ovogodišnjoj poruci naglašava papa Franjo. Papa s pravom u središte poruke stavlja slušanje, jer govor je tek jedna strana komunikacije. Potrebno je uho koje čuje, inače riječi gube vrijednost, onda ih je potrebno sve više, pa zaglušuju eter i proizvode suprotni učinak od željenog, jer gube vjerodostojnost. To nam potvrđuje iskustvo. Naime, svi govorimo, rijetko tko sluša. Pokušavamo govoriti hrvatskim jezikom, a jedva se razumijemo. Čini se da za dobru komunikaciju nije dovoljna riječ, potreban je i duh. Ovo je događanje ujedno bila prilika da se dodijele nagrade i priznanja Hrvatskog društva katoličkih novinara. Nagradu za životno djelo pripalo je pater Tonči Trstenjaku. Zahvaljujem u ime sviju nagrađenih, jer danas je često puta zahvalnost je rijetka stvar. A zahvalnost svakako nas koji smo nagrađivani, koji znači da nas je neko sjetio i da je vrednovao naš rad, to nam daje poticaj da nastavimo dalje. Nije riječ o novčanoj nagradi, ali je riječ o prepoznavanju struke. Struka je prepoznala struku, kolege su prepoznali kolege i mislim da su danas ovi ovdje nagrađeni bili u dobrome društvu. Ovaj događaj zajednički su organizirali Odbor za sredstva društvenih komunikacija Hrvatske biskupske konferencije, Odjel za komunikologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta i Hrvatsko društvo katoličkih novinara.